Izmjene se odnose na upute za prijavitelje, posebice za točke prihvatljivih aktivnosti i troškova, postupaka prijave te procjenu kvalitete. Standardan je to postupak nakon objave većine natječaja, čime se oni pokušavaju uskladiti s mogućnostima prijavitelja. Kad imamo aktivnost selekcija kandidata za pomoćnike u nastavi, kad smo imali sastanke ovdje sa osnivačima, predstavnicama osnivača, onda se došlo do toga da bi kod pojedinih osnivača kao prijavitelja bila prihvatljivija opcija da recimo, ne znam, njihovi ljudi se angažiraju na aktivnosti, dok bi nekim drugima više pasalo angažiranje vanjske usluge koja bi im pomogla u realizaciji te aktivnosti. Znači, prije smo imali jednu opciju, a sad smo proširili mogućnost da se to obavi kroz jednu od ove dvije opcije. Iz ministarstva posebno ističu, prijavitelji trebaju dobro proučiti obrazac prijave te ispuniti sva polja. Možda najbitnije stvari su da se obrazac onih učenika za koje se traži pomoćnici u nastavi ili stručno-komunikacijski posrednici popuni u skladu s onim uputama i da se pazi da u prijavni obrazac se navedu sve one informacije koje se traže, a koje se navode u onom tablici ocjenjivanja. Znači, bitno je da prijavitelj navede sve one informacije i kvantitativno i brojčano koje su potrebne da bi se procijenilo je li kvalitetna prijava dobro osmišljena i postupak angažiranja pomoćnika u nastavi je jasno koncipiran kod samog osnivača. Znači, oni moraju pratiti da točno tu vrstu informacije unesu u prijavni obrazac koja će omogućiti da njihova prijava bude kvalitetno procijenjena prema onim bodovima ocjenjivanja koji se nalaze u tablici ocjenjivanja u natječajnim dokumentima. Budući da su na raspolaganju sredstva Europskog socijalnog fonda veća nego prošle godine, veći će biti i broj pomoćnika u nastavi. Teško je reći u ovom trenutku natječaj traje, ali ako uzmemo u obzir da su u odnosu na prošlogodišnji natječaj za 10 milijuna kuna sredstva veća, da za razliku od prošlogodišnjeg natječaja imamo traženo i sufinanciranje od strane podnositelja projektnih prijava, negdje gruba brojka i procjena je bila da će se ići oko 1050-1100 i više pomoćnika u nastavi. Znači, brojka svakako neće biti manja nego prošle godine, a prošle godine je bilo 1022 pomoćnika na razini cijelog natječaja. Sva pitanja mogu se svakodnevno uputiti nadležnim službama ministarstva. Natječaj traje do 14. kolovoza.